Pa očekujem da nastavi ovo što su radili do sada. Dakle, ništa. Ono što mene najviše žalosti je što naši ljudi na terenu, dakle ljudi, glasači, birači, ne razumiju dvije stvari. Prva stvar koju ne razumiju, ja ću sutra presutno otići u Petrinju. I tamo će me neko dočekati i pitat će me zašto mu nije obnovljeno nešto. I sad, koliko vremena ja trebam potrošiti da kažem čovjeku, gle, prijatelju, ja jesam tamo, sjedim tamo, imam mogućnost doći pred novinare, imamo nekakav odnos, ja sam uvjeren, ako bilo što imam za reći da ćete vi doći, ali to je to, onda je pitanje što će vaši urednici izrezati i što će pustiti. To je jedan. I dva, imamo loš izborni zakon i ako to nekome do sad nije jasno, onda bi bilo dobro da se upita zbog čega u Boraji nakon uhićenja HDZ dobije 100%. Zbog čega uopće tamo izađe manje od 25% ukupnog broja birača? Očito zbog toga što postoji sustav, razrađen sustav temeljem kojega se obnaša vlast u ovoj zemlji. Mi kosimo demokraciju puno kraće nego što je kose Britanci i neki drugi narodi. Učimo se tome, činimo greške svi skupa, ali ključna stvar kod činidbe grešaka je posebice ako se kunemo da smo kršćani ili demokršćani, da tu svoju grešku priznaš, da je ispovjediš, da dobiješ pokoru i da se makneš. To je osnovna stvar. Ukoliko na to nismo spremni, onda niti smo demokršćani, niti smo kršćani, niti smo političari, niti smo ljudi. A ja bih rekao na kraju, niti smo pošteni Hrvati.